A istoga dana kad je Hrvatska vlada ostala bez ministra financija, ostala je i bez 200 milijuna eura. Naime, iz Vašingtona je stigla vijezda da je Hrvatska izgubila arbitražu proti Mola na sudu u Vašingtonu. Stiže vijezda da je Hrvatska izgubila i drugu arbitražu s Molom, onu u Vašingtonu. Novi ministar morat će u proračunu pronaći oko 2 milijarde kuna i platiti Mađarima, jer Hrvatska nije poštovala odredbe ugovora o plinskom biznisu. To je druga arbitraža koju je hrvatska izgubila protiv mola prije nekoliko godina izgubili smo na sudu u ženevi odvjetnički troškovi i naknada za izgubljenu dobit koju moramo platiti molu ukupno će nam stajati više od 300 milijuna dolara Jer ako ćemo biti pošteni toliko će nam zapravo stajati dolazak andreja plenkovića na vlast jer njega na vlasti ne bi bilo da zbog te arbitraže most nije srušio Tomislava Karamarka. Jer je Karamarko tvrdio da bi arbitražu mogli izgubiti, a Mostovci da bi je mogli dobiti. Pozivam gospodina Karamarka i gospodin Petrova da se u nacionalnom interesu povuku sa svoje dužnosti. Podnosim ostavku na mjesto predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Da, tada je za HDZ Karamarko postao crna ovca, a Andrej Blenković bijeli labud. Smatram da stranka ne može biti talac političke sudbine bilo kojeg svog člana. Stranka eto nije postala talac bilo kojeg člana, ali je Hrvatska postala talac Mola. I to je ovo vrijeme kada investicijska banka JP Morgan predviđa da bi cijena barela nafte mogla doći do 380 dolara za barel. To je više od tri puta više nego što je trenutna cijena koja je već onako previše umjesto da mol ovih dana, recimo, poveća proizvodnju derivata u riječkoj rafineriji iz hrvatske nafte, iz nekog razloga u njoj smanjuje proizvodnju. A riječka rafinerija je naime nekad imala kapacitet prerade od 4,5 milijuna tona, sada je to palo na oko 2,8 milijuna tona. Kad bi vlada htjela napraviti drastične poteze, mogla bi se boriti protiv drastičnog poskupljenja goriva i to prerađivanjem nafte u riječkoj rafineriji. Istina je da je politički trenutak osjetljiv, da se bojimo Mađara, ali mi uvijek nešto čekamo. Prvo da uđemo u Europsku uniju, sad čekamo da uvedemo euro, da uđemo u šengenski prostor. Ali situacija je izvanredna i traži takve mjere. Situacija je zapravo toliko izvaredna da u Njemačkoj počinju razmišljati u potpunom otklonu od politike Amerike i zapadnih saveznika prema Rusiji. Jer prelazak na LNG plin Njemačku bi staja oko bilijun eura. To je tisuću milijardi eura a rat na Istočnom frontu i onako već sada uzima danak njemačkom gospodarstvu. Prvi puta od drugog svjetskog rata među najvrijednijim tvrtkama na svjetskim burzama više nema ni jedne njemačke. Bayer, BSF ili Mercedes nisu ni među prvi sto. Zbog inflacije i pada eura, prvi puta njemačka bilježi i vanjsko-trgovinski deficit. Pa je bivši šef njemačkog SDP-a i ministar financija u Šroderovoj vladi, Oskar Lafontaine, ovih dana iznio šokantnu zamisao predlaže da se čim prije otvori plinovod s Rusijom Sjeverni tok 2. U njega je uloženo oko 10 milijardi eura, a sada je hrpa željeza na dnu mora. Kada mislite na svoj narod, postoji samo jedno rješenje. Otvorite Nord Stream 2 kako biste spriječili najgore. Kao što Amerikanci već sto godina pokušavaju spriječiti spajanje njemačke tehnologije s ruskim sirovinama, federalna vlada bi konačno trebala shvatiti da sankcije ne škode Rusiji i SAD-u, već primarno Njemačkoj i Europi. Nijedna federalna vlada nema pravo da milijune Njemaca učini siromašnijim i uništi njemačku ekonomiju. Njemački kancelar Scholz još nije odgovorio na ovaj apel, ali nema sumnje da će takvih prijedloga biti sve više. U izboru između pada standarda i svađa s Vašingtonom nije teško zamisliti što bi prosječan Njemac radije odabrao, isto što i prosječan Hrvat.